gosti, dragi korisnici, djelatni gosti. Sve vas srdačno pozdravljam i zahvaljujem što ste se okupili ovako lijepom broju. Čast mi je pozdraviti sve izvođače, pjevače i djelatnike našeg doma, te našu ravnateljicu Gordanu Trifunović, koja će sada svečano otvoriti naš novi ulaz u dom. Ulaz je adaptiran korisnicima i osobama sa invaliditetom. Ravnateljice, izvolite. Možemo se ustati, aplauz, molim. Već otkucao dosta vremena, upravo često razmišljate o prošlosti. Ono što možemo sada, živeći ovdje u domu koji je kuća i vama i nama koji ovdje živimo i radimo, jeste da učinimo da trud i želja učine svaki dan, svaki sat smisleni. I kada promislimo o sebi kao ljudima, da znamo da smo učinili taj dan ono što je bilo najbolje. Da smo se trudili biti bolji roditelji, bolja djeca, bolje kolege, bolji ljudi. Da smo zajedno stvarali neke nove stvari, uživali u starima, oplemenjivali naš život sitnicama, bili milostivi i opraštali jedni drugima i činili nam život lakše. Ipak smo svi mi samo mali, obični ljudi i nikada to ne smijemo zaboraviti. Svim članovima, obitelji naših korisnika, koji su se danas odazvali da nam budu posebni gosti, od srca zahvaljujem. Jednoga dana, kada zajednički život postane samo sjećanje, neka ono bude lijepo. Provedimo vrijeme zajedno, dok još imamo s kim, jer svake godine nekoga od nas više nema. Osobno se ispričavam svima ako sam nekoga u tijeku ove godine povrijedila, čineći to možda evo i nesvjesno. Želim vam, vama, članovima vaše obitelji, vašoj djeci, vašoj unučadi, blagoslovljen i sretan Božić. Neka godina koja dolazi bude bolja svima nama, neka bude bolja za naš grad i za našu domovinu. Sretan vam Božić i sada uživajmo predstavi koju su pripremili naši korisnici. Tiha noć, sveta noć, pa Isus će k nama doć. U ponoći kad zvona zabruje, da probude one koje ne čuje. Mi u domu malo ko je spavo, baš smo stari, ali puni veselja. Čekali smo dragog spasitelja. O Isuse, ti si se rodio, da od grija narod bi spasio. Mislim sada ja na zadnji čas, o Isuse, ti budi uz nas. Pozdravimo i podržimo naš zbor u izvedi pučke blagdanske pjesme Radujte se narodi. Narodi, kad čujete glas, da se Isus porodi, u blaženi čas, svaki narod čuje.
za poeziju, pa ćemo stoga pozdraviti korisnika Slavka Vukoju koji će pročitati svoju pjesmu pod nazivom Radujmo se i veselimo Božiću. Izvolite. Radujemo se i veselimo Božiću, jer je to rođendan našeg gospodina Isusa Krista. Božić slave kršćani. Kršćanin je onaj tko vjeruje u Isusa Krista, tko se pridružuje njegove zajednici sakramenata, osobito krstom, tko se zalaže za ostvarenja Isusova evanđelja u osobnom životu i u svijetu. Isus Krist je prvi i najhumaniji čovjek, on je za nas ujedno i Sin Boži, s Otcom i Duhom Svetim. On je od uvijeka pravi Bog. Za njega kažemo da je druga božanska osoba Tresvetoga Trojstva. Stoga Isusa Krista nazivamo svojim gospodinom, gospodarom, to je Bogom. U Svetome pismu osobito stoji da je Isus Krist jedini neizrecivi Boži dar ljudima. Želim vam sretno Božić i mir Boži. Blaženo vrijeme, blažena godina, blaženi mjeseci i dani kada će se otvoriti nebeska vrata i spasenje doći k nam. Ja, najmlađi mjesec, prvi novog ljeta, kucam molbom na vrata ova svijeta. Kako ja otvaram vrata mladom ljetu, tako neka spasitelj siđe u cijelom sjećnju u cijelom svijetu. Otvori se nebo, dobrostivo pusti, da se otkupitelj tužnom ljudstvu spusti. Spasitelju dođi, snijeg se divno bijeli, zaorit će pjesma, bit ćemo veseli. Kruh, vino, meso dijelit ćemo svi i pogostit ću te najljepše od svih. Slušaj Kriste molitvice, da je pokaži svoje lice, lice ljepše od zorice. Ja, najmanji mjesec, malo dana imam, malo vlada, malo znadem reći, pa se ipak nadam. Iako malen, bit ću veliki proslavljen. Pred sve mjesece u godini stavljen. Zato dođi Isuse, u veljači se rodi i iz tamnog pakla ljude oslobodi. Dođi Kriste od ozgora, iz nebeskog lijepog dvora, postičari rajskih zora. Misio budući, pred tebe se stavljam, tebi se u službu javljam. Zovu me mat, što znači vojska, borba, rat. O Mesijo, valjda dođi kaniš, da paklenog duha utamaniš. Ti ćeš uevat kao vitez jaki, ja ću se za te borit kao vojnik svaki. Bit ćemo borci boja preslavnoga, izobjedit ćemo zmaja paklenoga. Mesijo, dođi, požuri, Bog će biti proslavljen, Lucifer nadvladan, istošnji gnjev slavljen. Dođi, na vojnu nas vodi, u mjesecu martu ti nam se porodi. Kao što zora sunce vodi, ti nas Kriste daj pred vodi, da nam tama ne naškodi. Prošla ljuta zima, leda više nema, sunašte sad snagu ima, nov život se sprema. Ujutro nam rosa na travnjake pala, zelena travica sočno raste sada. Pedanj duga trava, sada ima paše janjić, konjić, krava i sve blago naše. Pastiri svirale prave iz bazge, zvižde i sviraju, prekrasno frulaju. Od veselja skače sva nijema živina, a lijepo poskakuje i ljudka druge. O Božiću zlatni,
Što da ti još rekne? Ostaje samo da na zemlju klekne. Zeleni se trava, to je radost prava. Siđi na zemljicu, stupi na travicu. Što hvališ tu travu Božjem djetetu, koji želi pravu radost na svijetu? Peda druga trava, to je sve što imaš. Time da Božje čedo primaš. U svibnju, u maju, lijepo je na svijetu, baš kao raju, sve je u svijetu. Ja ću ljubice mirisne nabrati, pa ti pelinice njima posipati. I šafran na jordan, i klinčić na jastučić. U cvjetnom maju, u lijepom raju, na svijetu, na svijetu. Polja, vrt i krvlje, voćnac i drvlje, u cvijetu, u cvijetu. Vrt pusti, u stranu stupi, pusti druge mjesece, jer u srcu može da se spusti božanstvo djete. Što ja bogatstva ima, srca veliku, srcu se žanje, sve se veseli. Kad žito mlatimo, a klasja zrnje tada, to zrno vina dajemo tada. Kad nam minar melje, prašno biva bijelo, glad je pobjeđena i sve je veselo. Iz brašna mjesimo kruh. Nakada grata, igrate se rata, a došli ste pred nebeska vrata, gdje trebamo klečati u braku i šaptati molitve u velikom strahu. Na zemlji ljudstvo teško strada i gorko plače o nesreće i jada. Odavna nema sreće, samo nesreće. Dođi Kriste, otkupitelju, dođi, dođi spasitelju. Da tu nema nikakvog vratara, pred nebeskim vratima ne poruča, da spasitelj dođe, će nam ne našim izvođačima na krasnoj interpretaciji te svečano najavljen Domski zbor u izvedbi Svim na zemlji. I molim sve prisutne da se pridruže pjesmi našeg zbora. Izvolite. Thank you.
slatko i slatko. Za kraj priredbe pozivam još jednom našu ravnateljicu, Gordanu Trifunović, da nam se obrati za ovakvih riječi. Izvolite. Ja sam jako sretna i ponosna na vas, bili ste odlični. Evo, pošto ste bili dobri, kao i inače, došao i Emras pa je tamo ostavio pakete, pa ćete se lijepo javiti, da vas se samo zaokruži, da ste dobili, da ne bi ko dobio dva. Goste, pozivam da nam se pridružite u jedno kratko zamijeku. Molim vas, korisnici, nemojte se razići, očekujemo da će doći Vinkovačka televizija koja će snimiti isto naš prostor, naš dom. Obzirom da je danas kod našeg župana Vukovaru domjena županijski, oni su imali tamo obvezu i to je ipak prioritet, otići kod župana, televizija će se malo kasnije pridružiti, a evo mi ćemo lijepo ostati u holu, malo ćemo još i dalje pjevati, zabavljati se i ovo lijepo božićno vrijeme provesti zajedno. Hvala vam još jedan puta što ste došli i vidite kakvi su još jedan pljesak. Idete? Idem, da. Ide gore. Čuj, Josipe, da. Moram se javiti svojoj ljubi. Odite vi, slobodni ste. A? Slobodni ste. Čuj. Ja ću to snimit. Ti ćeš doći kad na... Ne, to ću, poslat ću vam link. Ovo je malo. Ovo je trebalo krenuti.